Roditelji ispred Vijeća roditelja EDUS eksperimentalnog programa pri centru Vladimir Nazor odlučili su da javno iznesu svoje nezadovoljstvo zbog čega njihovi mališani nisu krenuli na nastavu početkom ove školske godine. Naime, radi se o mališanima sa posebnim potrebama, njih 65 trenutno pohađa taj program, a kako navode roditelji, sve ukupno ima ih oko 140. U čemu je zapravo problem i zbog čega oni svoje školovanje ovo polugodište nisu počeli na vrijeme, reći će nam predstavnica roditelja, gospođa Minela Kurtalija. Gospođo Kurtalija, evo, djece ne idu na nastavu od početka školske godine, zbog čega je došlo do zastoja u nastavnom procesu? Ja sam majka djeteta koji pohađa EDUS eksperimentalni program pri centru Vladimir Nazor. Svake godine, svako polugodište, naša djeca prolaze kroz istu agoniju. Mi roditelji smo očajni i uzalud pokušavamo pronaći odgovore od nadležnih institucija zašto naša djeca nisu krenula na nastavu i zašto se uporno krše njihova ljudska prava. Zbog lošeg sistema i zbog osoba koje očigledno ne znaju da rade svoj posao kako treba, naša djeca trpe i ulaze u regresiju, što nam to nije ni malo od pomoći. Znači, obraćam se u ime svih roditelja, djece s poteškoćama u razvoju, obraćam se ministarstvu, vladi, sindikatu i školi da što prije riješe naš problem. Znači, zahtijevamo bolje uslove za rad sa djecom u našoj školi, također i da se raspiše konkurs da bi se uposlio kadar koji je prijeko potreban da bi naša djeca krenula na nastavu. Ukoliko se naši zahtjevi ne ispune uskoro, mi roditelji ćemo protestovati, znači doći ćemo na svaka vrata institucije koja je odgovorna za naš slučaj. Također slijedi kolektivna tužba zbog upornog kršenja prava naše djece. Znači, za našu djecu vrijeme je stalo i tako će i ostati sve dok se ne riješi pitanja naše djece i ovi što su odgovorni, znači, za njih, a uporno krše njihova osnovna ljudska prava. Znači, mi roditelji ćemo se boriti i nećemo na ovom stati sve dok nam ne ispune ono što tražimo. Gospođo Kurtalija, hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Ja ću još samo kratko dodati da tim eksperimentalnim programom zapravo nisu obuhvaćeni svi mališani sa posebnim potrebama u centru Vladimir Nazor, te da se, znači, nisu svi u istom programu. Predlažem da poslušamo izjavu koju smo dobili od predstavnika resornog sindikata. Mi nećemo kao sindikat pristati da se odvajaju jedna djeca i da se privilegiju jedna djeca odnosno na drugu djecu. Dakle, postoje zakonske procedure koje definišu na koji način se djeca primaju u centre i zavode u kantonu Sarajevo. To nije slučaj kad je u pitanju EDUS, dakle, on to radi po svojim nekim nahođenjima. Unutar centra Vladimir Nazor, oni su potpuno izdvojeno tijelo, dakle, koje nikom ne podnosi račune, odnosno ne podnosi izvještaje o uspjehu napredovanju djece. U svakom slučaju, na kraju još samo dodajmo da se nadamo da će mališani uskoro krenuti u svoje školske klupe i nastaviti svoje školovanje. Toliko za ovo javljanje, studio.